Tiho, koncentriram se. Imao si glupe zamisli, Jean Bob, ali ova je tupa. Ha, samo se ti smij. Poljubit će me i tada će se dogoditi. I tada će se pretvoriti u kraljevića. Znam, rekao si mi. A da joj daš cvijeće, jako je lijepo. Ha, glupane, neću to cvijeće. Želim ono tamo. Kad sazna da sam riskirao život, ljubljenje neće nikad prestati. I postaćeš kraljević. Točno! Smijem ukazati na problem. Ne želim savjete seljaka. Ha, Kako hoćeš. cvijeće, pusa, koncentracija. Cvijeće, pusa, koncentracija. Čuje, a kako će se vratiti? Drži me, joj, daj drži me, molim te. Hvala, Odette. Hvala, daj mi to. Šutite, divljaci. Jesi li dobro, Jean Bob? Jean Bob? Da, dobro sam, jako sam dobra, Odette. A što si to htio izvesti? Mislio je da... Htio sam ti donijeti, tebi cvijeće sam htio tebi. Opet nešto podlo, Jean Bob. Što podlo? Zaslužuješ cvijeće. A ti poljubac. Pa, dobro. Znaš da sam začarana. Poljubac će možda pomoći. Odustani, Jean Bob. Mogu poljubiti samo onoga koga volim, a on... Mora se zakleti na vječnu ljubav, to zna. I dokazati to svijetu. A što sam ja radio s cvijećem i krokodilima, bili su opasni, njam, njam. Brzi, objasni mu. Ne mogu tako brzo. Da nema čarolije, već sad bi bila s njim. Ja osjećam, on k meni dolazi. Derek, ti i ja smo suđeni. I duženo za uvijek u mom ćeš srcu bit. Jer kao da si sa mnom tu, al daleko si ti. I duženo za uvijek, ti kao zvijezda sijaš. Ja sklopim oči i sa tobom sam. Zora nam donosi sunce, vječite ljubavi sjaj. Traje do smrti i još duže za nas. I duženo za uvijek. Ja vjeran ću ti bit. Ja kunem se da uvijek ću do tebe naći put. I duženo za uvijek. Ta ljubav najveća, ta ljubav s kojom nikad nisi sam. I duženo za uvijek. I jačeno za uvijek. Kad voliš me, tad nisi